I ništa, krenut ćemo odmah u slavljanje, dignite se, želimo zaista dati Bogu slavu, izjaviti mu ljubav ovoga jutra, reći da čeznemo za njime, da mu se želimo približiti, da ga želimo upoznati i uzdizati njegovo ime. Tako da budite slobodni. Ja se nadam i blagoslivljam djelovanje Duha Svetoga ovoga jutra, da svako u srcu primi ono što je Bog naumio za njega ovoga jutra, ono što mu je Bog namijenio. Otvorimo srce za Svetoga Duha, budimo osjetljivi na ono što nam Bog želi reći, da bi nam pomogao u životu, da bi nas usmjerio, možda koji put i ukorio, jer Bog koga ljubi, toga i kori. Da mu bude bolje, jel tako? Ne zato da bi te nešto sad ubio u pojam. Naš Bog je dobar, naš Bog je velik. Naš Bog nas želi voditi, želi nas uzeti za ruku i reći: ti si moje dijete, ja te ljubim, pođi sa mnom, pokazat ću ti što trebaš činiti i gdje trebaš ići. Čitat ćemo riječi da nam legnu u dušu, da nam legnu u duh. Ti me proničeš, ti me poznaješ, ti znaš kada sjednem i kad ustanem. Iz daleka misli moje poznaješ, Bože moj. Želim živjeti u tvojoj pobjedi, ranom zorom tvoju slavu gledati. Ti povedi me putem vječnosti, Bože moj, Bože moj. Haleluja. Ajmo i otpjevati. Ti me proničeš, ti me poznaješ, ti znaš kada sjednem i kad ustanem, iz daleka misli moje poznaješ, Bože moj, Bože.
Bože moj, želim živjeti u Tvojoj pobjedi, ranom zorom Tvoju slavu gledati, Ti povedi me putem vječnosti, Bože moj, Bože moj. Podigni me, da mogu letjeti do Tvog neba. Samo reci riječ i podigni me, da mogu letjeti do Tvog neba. Samo reci riječ i podigni me, da mogu letjeti do Tvog neba. Do Tvog neba. Samo reci riječ i podigni me, da mogu letjeti do Tvog neba. Samo reci riječ i podigni me, da mogu letjeti do Tvog neba. Podigni me, da mogu letjeti do Tvog neba. Neba. Haleluja Isuse, hvala ti. Hvala ti. Hvala ti. Hvala ti. Thank you.
Ljepotu tvoju, velik si, velik si, velik si. Zemlju i nebo nadvisuješ, divan si, divan si, slavimo te. Zato ti se želimo približiti. Želimo ti reći da ovakvi kakvi jesmo slabi, dolazimo tebi znajući da si ti u nama jak. I zato te ljubimo. Ljubimo jer ti si naša snaga, ti si naša jakost. Ti si onaj koji je jak u nama i čini kroz nas. Kada smo ti poslušni, kada ti priđemo bliže, kad se otvorimo srcem i dušom i duhom i tijelom za tvoje naume, blagoslivljamo. Niko nije poput tebe, želja moga srca.
vidim tvoja obećanja. Ja gledam samo na tebe. Ja gledam samo na tebe. I predam ljubav, Bože, moja pjesma, i ja ću je pjevati. Stalno svima govorim kako si vjeran. Nikada neću prestati pripovijedati o tvojoj ljubavi, kako si svemir sazdao i sve u njemu zajamčio. Tvoja je ljubav oduvijek temelj naših života, tvoja je vjernost krov nad našim svijetom. Bože, neka svemir slavi tvoje prekrasne puteve, neka zbor svetih anđela himne pjeva tvojim vjernim putevima. Pretraži visine i nizine, pregledaj nebesa i zemlju i nećeš pronaći ništa i nikoga tko je poput Boga. Sveti su anđeli u strahopoštovanju pred njim, on neizmjerno i veličanstveno nadvisuje sve oko sebe. Bože, nad vojskom anđela, tko je kao ti moćan i vjeran u svakom pogledu? Pravo su i pravda temelj tvoje vlasti, ljubav i istina njezini su plodovi. Blagoslovljeni su ljudi koji poznaju lozinku slavljenja, koji kliču u paradi, u blistavoj prisutnosti Božjoj. Razdragani plešu po cijeli dan, oni znaju tko si i što činiš i ne mogu o tome šutjeti. Tvoja živa ljepota ušla je u nas, tako si dobar prema nama. Hodamo metar iznad tla. Sve što jesmo i sve što imamo Bogu dugujemo, svetomu Bogu Izraelovu, kralju našemu. Ja gledam samo.
samo tebe, samo tebe, upiremo oči u tebe, upiremo oči u tebe. Bog dostojan,
dostojan svake slave, svake časti i prijestolja, Bog predivan, Bog dostojan, uzvišen kralj i spasitelj, Bog predivan, Bog dostojan, sve slave, svake časti i prijestolja, Bog predivan. Amen. Hallelujah.